Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dođe Isus do Galilejskoga mora, uziđe na goru i sjede ondje. Tada nagrnu k njemu silan svijet s hromima, kljastima, slijepima, nijemima i mnogima drugima. Polože mu ih do nogu, a on ih izlječi. Gledajući kako su nijemi progovorili, kljasti ozdravili, hromi prohodali, slijepi progledali, divilo se mnoštvo i slavilo Boga Izraelova. A Isus dozva svoje učenike pa im reče: žao mi je naroda, jer su već 3 dana uzame, a nemaju što jesti. Otpraviti ih gladne neću da ne klonu putem. Kažu mu učenici: odakle nam u pustinji toliko kruha da nahranimo toliko mnoštvo? A Isus im reče: koliko kruhova imate? Oni odgovore: 7 i malo riba. Na to zapovjedi mnoštvu da posjeda po zemlji, uze 7 kruhova i ribe, zahvali, razlomi i davaše učenicima, a učenici mnoštvu. I jeli su i nasitili se. A od preteklih ulomaka nakupiše 7 punih košarica. Hvala si Marija, draga braćo i sestre, poštovani smokvaši. Naišao sam nedavno na jednu šalu kako pesimist kaže da je čaša napola prazna, optimist kaže da je čaša napola puna, a psalmist kaže moja se čaša prelijeva. Evo to je upravo danas i u psalmu 23. Moja se čaša prelijeva, to je slika obilja, obilja milosti, punine koju Bog daje čovjeku. I u današnjem evanđelju upravo imamo jedno obilje. Mnogi ljudi koje su drugi donijeli Isusu jer sami nisu mogli doći, hromi, kljasti, slijepi, gluhi, ozdravili su. I nakon tih silnih čuda slave Boga, Izraelovoga, i tada još k tome Isus čini sljedeće čudo, umnaža 7 kruhova i nešto malo riba i sve mnoštvo je bilo nahranjeno i preteklo je još 7 košarica ulomaka. Evo jedna slika obilja. Ono što ćemo uskoro o Božiću slušati u Ivanovom evanđelju, na početku njegovom, gdje kaže: od punine njegove svi mi primismo i to milost na milost. Milost na milost, to znači obilje milosti. Jer kada Bog daje, on daje izobilno, velikodušno. Bog ne škrtari, ne mjeri tek malu mjeru. Kaže Isus, Bog duha ne daje na mjeru, nego daje preko mjere, daje obilje. Evo, braćo i sestre, u ovom došašću želimo biti svjesni i zahvalni za tu puninu, to obilje milosti koje nam Bog u Kristu daruje. To konkretno znači, kada primijenimo to na razne situacije našeg života, da Bog ti još više nešto želi dati nego što ti to želiš primiti. Bog ti još više želi oprostiti nego što ti želiš da ti bude oprošteno. Bog čezne za tvojim spasenjem i vječnom srećom još više nego ti to želiš. Bog hoće pomoći tvojim bližnjima još više nego što im ti želiš pomoći. I zapravo On budi u nama tu želju za raznim dobrima kako bismo ga molili i kako bismo stvorili jedno raspoloženje da možemo primiti zapravo za sebe i za druge ono što nam On želi dati. Ono što je važno, da naše srce bude otvoreno za tu milost na milost koju nam Bog želi darovati. Da naše srce bude ponizno,
da naše srce vjeruje Gospodinu. Evo, pričao mi jedan svećenik, svjedočio jednom svojem iskustvu kada ga je jedan čovjek teško oklevetao u jednoj ozbiljnoj stvari. I teško mu je bilo tom čovjeku oprostiti, tog čovjeka ljubiti kao što Isus nas poučava. I kaže da je onda jedno vrijeme ovako molio u svojim molitvama: evo Isuse, iz tvog božanskog srca stavi djelić ljubavi u moje siromašno srce, da mogu prihvatiti i oprostiti onomu kome po naravi ne mogu. I tako je tu molitvu ponavljao: Isuse, stavi djelić svoje božanske ljubavi u moje siromašno srce, evo da mogu prostiti, da mogu voljeti onoga koga po naravi ne mogu. I ustrajao je u toj molitvi i kaže, jednog dana na jednom hodočašću osjetio je takvu slobodu unutarnju, takvu neku sreću, kaže, kao da je bio u raju, tako mu je Bog ispunio srce ljubavlju. I sav taj teret povrijeđenosti, boli, jada zbog te klevete je nestao. Bog je posve toga oslobodio i kaže, nakon toga ja mogu, kaže, tog čovjeka susresti na ulici, pozdraviti prijateljski, srdečno, kao da se ništa nije dogodilo. Evo, taj svećenik je bio otvoren za obilje milosti koje nam Bog želi dati i Bog mu je dao. Evo, braćo i sestre, neka je naša srca budu otvorena, evo molimo Gospodina, evo ispuni moje srce svime onime što mi nedostaje kako bih živio prema tvojoj riječi, prema tvome evanđelju. I Bog će uslišati tu molitvu jer On na nju potiče i On će učiniti da naša se čaša prelijeva. Evo, želim vam svima u ovom došašću, u ovom božićnom vremenu iskustvo te punine tog obilja milosti u vašim životima i životima vaših dragih. Amen.